Avenija Dubrova do naselja Poljanice. Obilazak je moguć zapadnim dijelom grada preko Svetog Duha i Črnomerca te istočnim dijelom grada ulicama kroz Dubravu. Na autocesti A1 kroz tunel Grič vozi se dvosmjerno jednom tunelskom cijevi kroz tunel Brinje u smjeru Zagreba te Plasine u smjeru Splita jednim trakom. U zoni čvora Zapršić na autocesti Zagreb-Macelj nije moguć prolazak državnom cestom 1 iz smjera trgovačkog centra Westgate u smjeru Zagreba. Između čvorova Jankovir i Zapršić u smjeru Zapršića vozi se jednim trakom. Do 19 sati zatvorena je državna cesta 32 od Crnog Luga do spoja s državnom cestom 3 na dionici Delnice-Javornik. Obilazak je lokalnim cestama. Na državnoj cesti Vrbovsko-Ljubošina na Perić mostu zabrana je prometa za motorna vozila čija ukupna masa prelazi 3,5 tone. Obilazak za vozila ukupne masa...
pjesme za vas odabire urednik Željko Kovačić. Zagrebačkog maratona, zatvorena je trasa maratona, Ilica od Selske ulice, Trg bana Josipa Jelačića, Maksimirska cesta, Avenija Dubrava do naselja Poljanice. Obilazak je moguć zapadnim dijelom grada preko Svetog Duha i Črnomerca te istočnim dijelom grada ulicama kroz Dubravu. Na autocesti A1 kroz tunel Grič vozi se dvosmjerno jednom tunelskom cijevi kroz tunel Brinje u smjeru Zagreba te Plasinu u smjeru Splita jednim trakom. U zoni čvora Zapršić na autocesti Zagreb-Macelj nije moguć prolazak državnom cestom 1 iz smjera trgovačkog centra Westgate u smjeru Zagreba. Između čvorova Jankovir i Zapršić u smjeru Zapršića vozi se jednim trakom. Do 19 sati zatvorena je državna cesta 32 od Crnog Luga do spoja s državnom cestom 3 na dionici Demnice-Javornik. Obilazak je lokalnim cestama. Na državnoj cesti Vrbovsko-Ljubošina na Perić mostu zabrana je prometa za motorna vozila čija ukupna masa prelazi 3,5 tone. Obilazak za vozila ukupne masa... Mnoge sam poslije ljubio redom, više onako po navici. I sve bi prošlo sa prvim smijegom, život se vraćao staroj stranici. Nije mi žao što živi sama i što se nikad nije udala. Žao mi pjesme Liga Kavana, ljubavi prve uz pjesmu Cigana. Maria,
se siguran sam neki i sjećaju. Jay Bunny and the Master Mixers bio je projekt oca i sina Johna i Andrewa Picklesa, za čiji su zaštitni znak uzeli lik popularnog crtanog junaka Zack Roger. Njihova osnovna ideja i bila je sampliranje i miks poznatih pjesama iz vremena ranog rock'n'rolla. Rekli bi nešto slično kao Starslord 45. Već ovaj prvi single Swing the Mood, u kome su uz Glenn Millerov In the Mood povezali 12 znanih pjesama, postigao je veliki uspjeh. Isto je napravio i album Jive Bunny The Album, s kojeg su još dva slična uratka stigla na britanske top liste single. Njih ćemo naravno čuti nešto kasnije, a sada nam slijedi jedan od najvećih plesnih hitova te 1989. Back to Life, britanskog R&B benda Soul to Soul. Bio im je to prvi i posljednji dolazak na vrh britanske top liste singlova, na kojem su tada ostali 4 tjedna. Našla u a cappella verziji da bi ovakav oblik dobila tek na singlu. Ova takozvana druga verzija sadržava i nešto izmijenjene riječi, a već sam rekao da je postala i najveći uspjeh grupe Soul to Soul. Britanski
Hrvatski autorski i producentski trio Stock Aitken Waterman bio je krajem 80-ih i početkom 90-ih prošlog stoljeća možda i najuticajniji tim na glazbenoj sceni. Radili su s mnogobrojnim imenima i s te suradnje izašlo je čak 110 top 40 hitova, 13 number one singlova i više od 40 milijuna prodanih ploča. Kylie i Jason, Bananarama, Holly Johnson, pa čak i Donna Summer, Cliff Richard i Elton John, imena su s kojima je ovaj trojac surađivao. Naravno, bilo je tu i onih takozvanih one hit wondera, to je izvođača koji su, naravno, zahvaljujući njima, uzletjeli tada i više nikada. A jedna od takvih bila je i Sonia, čiji je debitanski single You Never Stop Me Loving You stigao na vrh.
Step by Step iz 1990. Svijetu su se prodala u više od 30 milijuna primjeraka. A jedan od singlova koji je također osvojio vrh top liste bio je i ovaj You Got It The Right Stuff, prvi s albuma Amy Tuck. Bio je to ujedno i pretposljednji singl koji slušamo u ovom našem podijelnom pregledu brojan hitova s britanske top liste iz 1989. godine. Rekao sam već da su godinu na vrhu zaključila dva božićna singla Let's Party, potpuri projekta Jive Bunny and the Master Mixers, kao njihov treći singl na vrhu te godine, i druga verzija božićne Today Know It's Christmas Time u izvedbi band Ada 2. Zato ovu današnju emisiju s obje strane Atlantika završavamo uz duet Especially For You. Kylie Minogue i Jasona Donovana s kojim smo i započeli prisjećanje na brojan hitove britanske top liste iz 1989. Uz njih dvoje, do sljedećeg puta pozdravljaju vas Dalibor Biskrec i Robert Urbić. Thank you.
radio, prvi program. Gospođe i gospodo zastupnici, otvaram sjednicu doma. Sljedeći za riječ se javio. Konačni prijedlog zakona, izmjena i dopuna zakona. Da li se još neko javlja? Dajem na glasovanje. Tko je za? Jednoglasno, nema kvoruma. Ma doista se ne može više ovako ovdje raditi u ovom saboru. Pa ljudi moji, pa ovo je ciklus. Moramo djelima pokazati da služimo građanima. Pod sloganom dajmo da čuju, a ne ajmo zakucati. S Markova trga. Predsjednik Hrvatskog sabora Josip Leko gost je emisije S Markova trga u ponedjeljak 13. listopada od 15.30 do 16 sati. Postavite i vi pitanje predsjedniku sabora telefonski tijekom emisije ili već sada elektroničkom poštom na adresu markovtrg@hrt.hr. Urednica emisije je Sanja Rabuzin Pavić. S Markova trga. Uništeni usjevi, domovi i čitava sela. To je stvarnost poplavom pogođenih područja. Pozivom na broj 060-9011 donirate 6 kuna i 25 lipa uključujući PDV, a novac možete izravno uplatiti na broj računa Hrvatskog Crvenog križa za pomoć obnovi poplavom uništenih područja. Dodatne informacije potražite na www.hck.hr. Sedam poznatih osoba, zaljubljenika u klasičnu glazbu, naći će se pred velikim izazovom. Od amatera postaće profesionalci. I s dirigentskom palicom u ruci predvoditi veliki orkestar. U subotu navečer na prvom programu HTV-a. Ne propustite novi glazbeni show Maestro. A sada mi, emisija glazbenog programa Hrvatskog radija. Večeras od 20 sati na prvom programu uživo sa Gropnika. Tko su autori velikih hrvatskih hitova, zabavne i klapske pjesme? Vilo moja, da te mogu pismom zvati. Ne damo te pismo naša, otok od zlata. I kako se priprema palenta, kompirica i grobnički sir? Što je to kobasica opet? Saznajte večeras od 20 sati kada vas urednik i voditelj emisije Željko Kovačić vodi u kultni restoran Grobinšćine Bife Pomorac u Čavlima, gdje vas pjesmom i čakulom dočekuju klapa Grobnik i kompanija Tramuntana. A sada mi, večeras od 20 sati na prvom programu Hrvatskog radija. Pa bi vam prijao još jedan odlazak na kolače? Ili biste popili još jednu kavu? Ne biste li radije pomogli djeci? Eso iz dječjeg sela Hrvatska. Uključite se u akciju Prijatelje uvijek uz mene. I donirajte putem trajnog naloga ili pozivom na telefon 060-9055. Jer bez obzira koliki mjesečni iznos možete izdvojiti, nama ćete osigurati brižan dom u kojem ćemo sretno rasti. Cijena pozva iznosi 6 kuna 25. Hvala. Kaže da je ministarstvo i HZZO do kraja godine u državnom proračunu i do tada se mora ponašati prema uputama. Ono što može reći jest da smanjivanje plaća nije u planu kao ni prava pacijenata. Svrha izlaska iz riznice je da se prava prošire, a ne suze, rekao je ministar Varga. Ministarstvo zdravlja, odnosno Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje i dalje u državnom proračunu danas do 31.12.2014. godine i do tada se moramo ponašati sukladno uputama Ministarstva financija. Dakle, te upute još nismo dobili, svi rebalansi provode uputa koje svaki resorno ministarstvo dobije i onda ide se na usklađivanje mogućnosti koje ima i gdje, na koji način se može napraviti preraspodjela sredstva unutar resora, odnosno između raznih resora da se postigne cilj rebalansa, to znači smanjivanje ukupnih izdataka državnog proračuna. Naime, izlaskom iz riznice hoćemo da se dostupnost prava pacijenata pošire, a ne da se suzi.
To nije u planu. Neovisno o smanjenju dijela prava branitelja, država u cijelosti ispunjava sve obveze prema 100%-tnim ratnim vojnim invalidima prve skupine i to će činiti u buduće. Izjavio je to ministar branitelja Predrag Matić, sudjelujući na njihovu okupljanju u Ministarstvu obrane, koje jedanput na godinu organizira udruga Bedem ljubavi 1991. Unatoč svom stradavanju, oni su vrlo optimistični, gledaju bolje u budućnost nego neki drugi dečki koji bi imali manje briga nego što ih imaju oni i volim ih zbog toga. U mom programu rekao sam da osim djece poginuli hrvatski branitelja, 100%-ni hrvatski ratni vojni invalidi su moj prioritet i to se pokazalo u svim dosadašnjim aktivnostima. Opći izbori u BiH protječu bez poteškoća. Promatrači su zabilježili samo manje nepravilnosti koje ne utječu na regularnost glasovanja. Do 11 sati na izbore je izišlo 14%, od 3 milijuna 200.000 birača objavili su Središnje izborno povjerenstvo i koalicija nevladinih organizacija Pod lupom. Predsjednik izbornog povjerenstva Stjepan Mikić rekao je u Sarajevu da su neka birališta otvorena s manjim kašnjenjem, no do 10 sati bilo je otvoreno svih 5.401. Nema sigurnosnih problema, policija je izvijestila o manjim izgredima samo na dva glasačka mjesta. Egipatski predsjednik Abdel Fattah al-Sisi pozvao je Izrael da razmotri pokretanje novog mirovnog procesa s Palestincima na temelju arapske inicijative iz 2002. koju je Izrael prije odbio. Riječ je o planu koji predviđa puno priznanje Izraela, ali samo ako se povuče s teritorija osvojenog u ratu 1967. i pristane na pravedno rješenje za palestinske izbjeglice. Egipatski je predsjednik u Kairu otvorio međunarodnu konferenciju o obnovi Gaze nakon rata između Izraela i palestinskog pokreta Hamasa, u kojem je u srpnju i kolovozu ubijeno više od 2100 ljudi. Vijesti. U 10 sati s trga Bana Jelačića krenuo je 23. Zagrebački maraton. Sudionici se natječu u tri kategorije. U maratonu od 42 km, polumaratonu od 21, te u utrci za građane od 5 km. Vrlo je bitno da se utrka održava u središtu Zagreba, rekao je uoči maratona predsjednik Zagrebačkog atletskog saveza. Ne bija žabe, žabo, nemoj.